Dobar dan, dobar dan. Evo jedan brzinski trening za doma, treba ti girija od 8 ili 12 kila, može od 6, prostirka i cijeli trening za cijelo tijelo kružni u pola sata. Prvo ćemo goble čučanja odraditi 2 serije 25 sekundi i nakon što napraviš 25 sekundi odeš tu, plank i sa rotacijom kukova, isto 25 sekundi. Nakon što to odradiš, pauza 15 sekundi, pričekaš i opet drugi krug. Nakon toga 2 serije po 25 sekundi opet, rumunjski. Probaj ga samo malo dolje, lakše, nemoj žuriti prejako, nego lagano dolje. 25 sekundi, nakon toga spustiš se tu, suprotna noga, suprotna ruka. Znači sve radimo 25 sekundi sa mini pauzama od 15 sekundi. Zadnja vježba, 25 sekundi lijeva noga, drugu seriju 25 sekundi desna noga i tu si. Iz plenka u sklek 25 sekundi. Rotiraj, mijenjaj ruku s kojom se dižeš. Tu ću ti ovako napisati da možeš skrinat program treninga, odnosno plan treninga. Spremi ovaj trening, odradi ga i napiši mi u komentare jesi li preživjela trening.